Ja moram reći da je utakmica imala svoje zanimljivosti, a isto tako, posebno što se Hajduka tiče i nezrelosti i nespretnosti, da možda izvući nešto više. Treba čestitati protivniku jer on to zaslužuje, on ima jednu jako pokretljivu momčad. Naša momčad još nije u situaciji da može ispoštovati određene zahtjeve koje se na njih postavljaju. I osobito kad je smo imali igrača više, jeli, nije lako napraviti drugu impostaciju i drugu igru koja bi mogla dati i bolji rezultat. Jer je to momčad koju je teško u tom trenutku promijeniti igru da bi došli do rezultata. Na kraju steći ćemo neka iskustva i za sljedeću utakmicu vjerovatno će to biti bolje.